Lijep vam pozdrav iz Porta Nove. Ljeto je već odavno pokucalo na naša vrata, što znači da je došlo vrijeme za kraće, lepršavije i ugodnije modne kombinacije. Stoga je vaš omiljeni trgovački centar pripremio niz pogodnosti i iznenađenja za svoje vjerne posjetitelje. Svakako, jedan od najdražih natpisa svakom shoppingholičaru ili shoppingholičarki su velike oznake sezonskih popusta koji se kreću i do 70% u odnosu na cijene od prije samo nekoliko dana. U ugodnoj šetnji klimatiziranom Porta Novom priuštite si kombinaciju dobre atmosfere, zabave, ugodnog druženja i najpovoljnije kupnje. Izbor je još uvijek velik i zasigurno ćete moći pronaći nešto što vam nedostaje u ormaru, baš kao i nekoliko kupaca s kojima smo tijekom ovog vikenda razgovarali. Što tražite kad dolazite u Porta Novu? Pa većinom baš samo ono što mi treba svakodnevno. Nađe se zapravo sve ono što nađe treba. Se naravno sve. Jeste zadovoljni onda ponudom? Jesam. Izbor je odličan? Izbor je više nego odličan. Što ste došli ovdje kupiti? Pa došli smo isto na cugu malo, ono. Nismo došli niš kupiti sad, revno. Kupovali smo nedavno sad. Znači ovo je mjesto za izlaske? Pa postalo svakako mjesto za izlaske, da. Jeste vidjeli ove popuste? Pa sad iskreno nisam vidio, ali sad su oni ljetni popusti. Jeste vidjeli popuste u Porta Novi? Da, jesam. Kako vam se sviđaju? Pa mislim da ova robna kuća, ili zapravo tržni centar, ima jako dobru ponudu i da, našla sam što mi treba. Često dolazite ovdje? Ne, zapravo prvi put. Ali vam se sviđa na prvu? Da. Što tražite, što ćete kupovati? Tražim kupaći kostim recimo i neke kozmetičke proizvode zapravo i to je to. Ljetni natječaj Porta Nove ovog puta je u znaku selfija. 15. lipnja počela je velika nagradna igra koja traje do sredine kolovoza, a koja vam može osigurati vrlo primamljive nagrade. Svi vi, Facebook prijatelji Porta Nove, možete se uključiti u ovaj vrijedni natječaj i to tako da pošaljete zabavni ljetni selfi i pritome skupljete lajkove svojih prijatelja. 10 fotografija s najviše glasova ulaze u drugi krug natjecanja, u kojem će stručni žiri Porta Nove odabrati 3 najkreativnije, čiji će autori osvojiti nagrade, i to redom. 1500 kuna za prvo mjesto, 1000 za drugo i 500 za treće mjesto, i to na Visa Electron potrošačkoj kartici Splitske banke. Najmlađe posjetitelje ovaj vikend je razveselila predstava Cik Cak, namijenjena djeci do 4 godine. Igramo se s kockicama, odnosno oblicima, bojama. Djeca se upoznavaju s različitim oblicima, znači što sve možemo, na koji način se igramo. Zadovoljni smo, djeca jako dobro prihvaćaju predstavu. Kolega Đorđe Dukić i ja sudjelujemo u njoj, redatelj je Ivan Kristijan Majić. Bila nam je premijerno izvedena 2013. siječanj, mislim. I eto, do sad još uvijek je igramo, išli smo po osječkim vrtićima, jaslicama, jako smo bili lijepo primljeni, to je inače format predstave Smile Size i zadovoljni smo što imamo. Kako ti se svidjela predstava? Dobro. O čemu se radila? Svačam nešto. Inače voliš gledati predstave? Da. Voliš se igrati? Da. Što ste sad radili ovdje poslije predstave? Slagali kockice. I što si složio? Složio sam svašta. Kako ti se svidjela predstava? Ja, super. Šta ti je bilo najljepše? Jesu se zabavljali? Ti je bila smiješna predstava? Nakon predstave uslijedila je kreativna radionica na kojoj su djeca pomoću kamenčića i tempera otplovili u svijet mašte. Bojamo. Igramo se bojama, igramo se kamenjem, znači kamen je različitih oblika, već sam kamen po sebi, kad ga uzmeš u ruku, on može nešto biti, ali kad ti na njemu nacrtaš okice ili smješkić ili bubamaricu, leptirića, znači dodajemo još nešto novo. Djeca zaista, evo kažem, mogu samo uživati, igrati se i to je to. No, a šta radiš? Crtam. Crtaš? Što crtaš? Zmiju. S čime crtaš? Sa temperama? Mama mi je pomogla. Što ti je pomogla? Ovo nacrtata, šta je to? Semafor. Jel ti se sviđa ovdje na radionici? Da. Vidimo se u Porta Novi.